broj 5 točke, student počinje u sastavu sa brojem 5 Čitić, 8 Čolić, 10 Vlatko Kremić, broj 12 Đukić i broj 13 Švadić. To je prva petorka studenta, Okrka Šadar 14 Ujezević, 16 Milinković, 10 Bajić, 13 Saša Ivanović i broj 9 Gavrilović. Liče greška za osuđeni igrača sa brojem 14, Filip Kuljecević. Prvo liče greška na liniji slobodnih bacanja sa brojem 10, Vaso Krenić. Thank you.
No i faulova napravio ga igrač sa brojem 9 Gavrilović, druga lična greška. Navijemo slovo i bacanje, igra sa broj 12, Čukić. Oh!
na posljedze Milošević. 10-6, ekipa OKK Šapca se nalazi u bonusu. Pavljena igra se zovem 7 Novaković. Prva lična igračka Novakovića, četvrta ekipe Studenta. I Student je od ovoga trenutka u bonusu. Thank you.
16-9. Sada je tamo na prvi igra sa brojem 8, Vuković, prva liča greša. Slobodno bacanja iz Zuzi Milošević, igra sa brojem 4. Treći koji Miloševića. Više greške za osuđenih igrača sa brojem 12, Jukiću. Prva više greška. Na liniji slobodni bacanje sa brojem 8, Vuković.
Futbolske regionalne lige Srbije grupa Zapad izveđa opaka Šapca i Studenta, posle prvih 10 minuta rezultat 23-19. Oh!
i dole, prilično. Veće veće osjeća na Čoviće i graću sa tome nosom, a ovo je njegovo prvo veće veće. Thank you.
Kovačevića, Grubavića. Thank you.
posle tehničke greške, slobodno bacanje na broj 13, Šladić. Koliko koraka ljudi su nije se sudilo. Treći greška za osuđenje igrače sa brojem 7 Malakoviću, druga veća greška. Sredi roleti! Sada je na nosu i ekipa studenta. Ajde studenti, sredi roleti! Sredi Kajan Vuković, 32-36. Slobodno bacanje za igrača sa brojem 5 Čitića. Sram te Miro Kukelo, jebo te delegat. Ti ćeš da se presvlačiš konju jedan poslutak. 14. poen Čitića, 32-37.
Saznovića. Milinković, četak je to, u 29.38. Thank you.
Treća trojka Aleksa Lajića, 11. plan, 47-43. Pero si se pincha su calcetera.
Argentina, 55, Topaka Šabat, 49 kuna.
Četvrta biće Dečan, ali je izvod odbacanje sa zovem Osam Čolić. Tri poena Čolića do sada. This is all right, this is 15. You know the rules, I'm fine.
Pred nama je 10 odlučujućih minuta utakmice između OKK Šapca i Studenta, u koju OKK Šapac ulazi sa 4 poena prednosti, 59-55. Lična greška za osuđene igrače sa brojem 5 Laziću, treća lična greška. Thank you.
Stefanović. Osim Tomislava Stefanovića, 63-61. Veća greška za osuđeni igrač u sa broj 5. Čitiću, druga veća greška. Ajde,
Lice greške da se zime igrača sa broj 4, Milošević. Treća lice greške. Filip Jezirić.
8 Franko Vesilića, 71-68.71-73.
Čikić. 81-75. Čolić je greška na prvi greš sa 2-8. Čolić, četvrtolić je greška. Na liniji slobne bacanje sa 2-13, Saša Ivanović. Thank you.